spava na 2 sata u šatoru, dok je lagano kišica padala, bile su 2-3 pljuska po jedno pola sata približno, mada sad još uvijek vrijeme nije, nisu baš vremenske prilike idealne, ali vidjet ćemo šta se šali tokom noći. Mogu reći da je nakon ove kratkotrajne kišice lijepo svježe na Jereminom brdu, predivno. Sada ovdje neka mala patrola, pravim patrolu sa svojim psom. Nakon toga idemo na večeru i pripremam drva za ložanje. Noći ćemo malo se prigrijemo pored vatre. I tako generalno jako i prijatno na vrhu, na Jereminom brdu. Prelijepo, predivno ljudi. Patrola. Znači pješačka patrola do Kamenice. Sad ćemo nazad na kamp poziciju. Prikupljanje drva večera. Čekanje predvečerja. Grijanje pored vatre. Generalno savršeno.